poruke sa druge strane da gradonačelnik Srbije poziva na institucije pravne države, ja se pozivam i sada i vjerujem institucijama pravne države. Rješenje ministarstva financija je samo rješenje jedne stranke u postupku. A poruke s druge strane, da Bandić sad dokaže da vjeruje institucijama pravne države, vjeruje institucijama pravne države. Što se tiče rješenja ministarstva, to je rješenje jedne stranke u postupku. Mi smo išli sa protutužbom, a mislim da ovdje smo išli kao, kako da tražim riječ, fali mi riječ, pa popusti Kunjić na sve jedinice lokalne samouprave. Nisu mi tu kuriozni, nisu mi tu posebni. Ja. Zastupamo interese svih jedinica lokalne samouprave, ne samo Grada Zagreba. I to se odnosi na sve jedinice lokalne samouprave. U Gradu Zagrebu je to 337 milijuna kuna, zato što je Grad Zagreb, proračun Grada Zagreba kod svih jedinica lokalne samouprave zajedno. A zato je to puno. Ja. Ali u postupku je manje više svugdje isto. Ali ovo možete slobodno zapisati. Samo eklatantan primjer zdravstva. Preko 140 miliona na 143,90 bi trebali vratiti. A znate što to znači? Mi smo Križanićevoj promijenili prozore. Sve na katu. 80 prozora. Nismo 40 prozora. A trebali bi vratiti. Pa. To je nonsens. Ali svjedoci smo i nonsensa. Hvala vam lijepo.